Razlika između žarulje i lasera je očita. Žarulja raspršuje svjetlost, a laser ju skupi tu svjetlost u jednom smjeru i stvori nevjerojatnu snagu. Ista je stvar sa strategijom. Ako je slika budućnosti vas i vaših ljudi ista, ona se pretvara u laser. Ona skupi svu tu energiju u jednom smjeru i počne razvaljivati. Koji je ovaj potok ovdje tu? Evo ga. Ista stvar je sa njim. On ide u istom smjeru i polako stvara na kraju nevjerojatnu snagu koja može proći kroz sve. Tako da poruka ovdje tu je osigurajte negdje da vaši ljudi i vi imate istu sliku budućnosti. I onda će snaga toga biti apsolutno nevjerojatna. Boom your company i uživajte u biznisu.